U Hrvatskoj ne postoji nijedan kupališni kompleks koji je bio ravan Lipiku. Ljekovitost lipičke vode otkrili su kao i sve poznate terme Rimljani, ali kupalište je dosegnulo međunarodnu slavu tek krajem 19. stoljeća, kada je mađarskom udruženom kapitalu sinulo da se isplati ulagati u njegovo uređenje. Gradile su se elegantne zgrade, gospodske vile, ljetnikovci, te je oblikovan prostor nalik forumu. Lipik je svoju najljepšu fizionomiju dobio nakon 1890. godine. Oko središnjih parkovnih nasada redale su se zgrade, svaka sa svojim stilskim znakom, ali usklađene u prostor i namjenu. Mramorne kupke, arkadni trijemovi i mitološki likovi, kamene kupke, natkrivene šetaonice, lagane vrtne sjenice. Prostorom je dominirala kupola kursalona, izgrađenog u stilu visoke renesanse. U njemu su gosti koji su stizali sa svih strana Europe i svijeta uživali u restauraciji, kasinu s ruletom, a bila je tu i velika dvorana za koncerte i plesove. Vrlo privlačan u cijelom prostoru bio je Vandelban, oko kojega su nicali mali lokali sa svim što je gostima zatrebalo. U to doba Lipik se mogao usporediti sa slavnim europskim kupalištima, što su svojim sadržajima, arhitekturom i perivojima stvarali tipično srednjeevropsko stjecište bolesnih i zdravih, kamo se odlazilo sklapati poznanstva, slušati koncertne majstore, kartati, a usput i liječiti. Termalnoj vodi pripisivala se djelotvornost u liječenju reume, išijasa, gihta, ali Lipik nije bio samo sastajalište bolesnih, već i mjesto zabave i odmora zdravih. Razvoj Lipika prekinuo je Prvi svjetski rat, a ponovno se nastavlja 1920. godine. Sada je među korisnicima više domaćih i bolesnih, pa se razvija lječilišni, a manje rekreativni turizam. Nakon Drugog svjetskog rata u Lipiku se dograđuju smještajni kapaciteti, gradi se otvoreni bazen i cijelim kompleksom upravljaju sada 3 poduzeća. Bolnica za rehabilitaciju, zdravstveno-rekreacioni centar i tvornica mineralne vode Studenac, koja na tržište daje 40 milijuna litara mineralne vode godišnje. Uz termalne resurse, gradić Lipik razvija industriju stakla, koja značajno utječe na intenzivan razvoj komunalne infrastrukture, izgradnju stanova, sve su ulice asfaltirane, mjesto je u cijelosti plinificirano i grade se trgovački i gospodarski objekti. U sastavu poljoprivrednog kombinata uzgaja se ergela sa 120 konja, prekrasnih lipicanaca sa školom jahanja, pa Lipik ponovno ima pojačan razvoj naselja, ponovno ima posjetitelje, poslovne ljude, turiste, a bolnica se specijalizira za rehabilitaciju bolesnika. Surova stvarnost 1991. godine prekida mir u ovom lijepom gradiću. Sve što se godinama gradilo postaje metom brutalne agresije četnika i jugoarmije. 19. kolovoza 1991. godine Lipik je izložen minobacačkim napadima, a prva žrtva su djeca dječjega doma, jer prve granate padaju upravo na dom nezbrinute djece. Potom se na Lipik nastavljaju napadi takvih razmjera da ništa nije ostalo pošteđeno. Četnici i jugovojska gađaju bolnicu, staklanu, ruše stanove, uništavaju stoljetni perivoj, pale lječilišni kompleks raketama, gotovo se divljački iživljavaju uništavajući materijalna i povijesna dobra, ambijent srednjeevropskog gradića. U tim trenucima mali broj mještana pokušava organizirati obranu. Prije svega evakuiraju se djeca, žene, starci i bolesnici, pacijenti bolnice Lipik. Od silnog razaranja Lipik ostaje bez vode, struje i opskrbe. Grad brane civili naoružani samo lovačkim puškama i bombama ručne izrade. Agresoru se pruža otpor nad ljudskim snagama gotovo 2 mjeseca, a onda četnici potpomognuti jugovojskom i neprijateljskom avijacijom probijaju prve borbene linije obrane na rubnim područjima Lipika. Branitelji Lipika, njih 30-torica, čevito su branili svaki pedalj. Neprijatelj je širio propagandu da Lipik u to vrijeme brani 10.000 ustaša, ali bili su to samo ljudi koji su svoj grad branili hrabro i žrtve. Nakon 12. listopada 1991. i žestokih borbi za svaku kuću i ulicu, dio Lipika pada u neprijateljske ruke. S pojačanim snagama agresor slama otpor malobrojnih branitelja i od 27. studenog do 6. prosinca gotovo cijeli Lipik bio je pod okupacijom. Samo 2 ulice držali su branitelji.
6. prosinca ostaće zapamćen kao dan oslobođenja Lipika, jer je u jednom danu agresor istjeran iz Lipika doživjevši najveći poraz na zapadnom frontu. Pripadnici Ministarstva unutarnjih poslova, Hrvatske vojske i dobrovoljci Lipika, ojačani ratnom tehnikom i borcima, zarobljavaju u oslobođenom Lipiku velike količine neprijateljskog oružja i streljiva i nalaze tragove razularenog barbarstva agresora.